Nositelj 9. izborne jedinice, jedinice za koju možemo kazati što se tiče odgovornosti vladajući i odnosa vladajući, što južnije, to tužnije. Od narođene političke elite, poglavito Andrej Plenković, koji misli da je dovoljno staviti kravatu i otići u Brisel, a ne osjećati narod i biti s narodom, je ona politika koja je dovela do toga da u ovome trenutku ne postoji Schengen. Ponavljam još jednom. Evo, u ovome slučaju, kao čovjek koji je bio saborski zastupnik, najaktivniji saborski zastupnik, koji je se odlučio kandidirao za odgovornu dužnost gradonačelnika jednog grada kao što je grad Sinj. Ilegalni migranti ulaze kako god žele u Hrvatsku. Schengen i uspjeh Andreja Plenkovića ne postoji, Hrvatska sigurnosno nije zaštićena, a mi ćemo sve napraviti. To je naša obaveza da zaštitimo naš narod. Vidimo da i predsjednik Republike, kandidat, kako kaže premijera, prije 6-7 mjeseci je napadao moje ideje da vojska stupi, naše ideje zajedničke, da vojska bude na granici. Tada je se izrugivao, danas je došao na naše, pa sam ga kolokvijalno, premda nikad nisam spomenio seoske straže, nego sam rekao da ide vojska na granicu, da je to obaveza štititi granicu. Da će se narod morati samo organizirati za zaštitu sigurnosti svoje djece i sigurnosti. Pa sam, evo, Zorana Milanovića, predsjednika, mogu i Andreja Plenkovića, pozvao zbog sigurnosti građana u svoje seoske straže, premda i nikada nisam otvoreno ja spomenuo. Vrlo bitno je kazati da u gradu Sinju provodi mjere poreza, smanjenja poreza na 18%, besplatnih dječjih vrtića, otvaranja dječjih vrtića, potpora za naše mlade da ostanu na tome području i vidimo određene rezultate, a govorimo o najperspektivnijom području, to je naša Dalmacija, to je naša Dalmatinska Zagora. Stoga u 9. izbornoj jedinici ljudi će moći birati. Zato i ja nemam strah od ovih izbora. Mnogi me pitaju gdje je Miro. Pa s narodom, s ljudima, gradonačelnicima grada, svakodnevnim problemima. Možda nisu svaki dan mikrofoni u malim sredinama ispred nas, ispred mene. Ali znam da će ovaj put narod birati, ima koga birati. Izađite, mi smo bili na vašoj strani. Spominju se ovdje brojni tajkuni. Da, ja sam protiv Pave Vujnovca i dobio presudu. Ja mislim da je tužen Nikola Grmoja, ne znam, još nekoliko, ne znam, Troskot, ja sam dobio tu presudu. Također, kad govorimo o korona krizi, o korona mjerama besmislenim, ne samo da smo govorili, zastupali to, da smo kupili referendum. Ja kao gradonačelnik, jedini od gradonačelnika u Republici Hrvatskoj, nisam provodio mjere potrebne COVID potvrda. I zbog toga imam, ne znam, 500.000 kuna kazni, to je sad na sudu, jučer sam dobio jednu presudu u gradu, u Sinju, na Sinjskom sudu. Prema tome, bili smo vjerodostojni. Bili smo oni koji se bore za interese naroda i narodu će biti jednostavno odlučiti. Između nas, Mosta i suverenista, i između sijamskih blizanaca, Plenkovića i Milanovića.